Dijabetes mellitus ili šećerna bolest je poremećaj koji se očituje povišenom razinom šećera u krvi, takozvana hiperglikemija, osobito nakon obroka. Ta je teška bolest postala izlječiva pojavom inzulinske injekcije. Upravo na današnji dan, 23. siječnja godine 1922. prvu injekciju inzulina dobio je 14-godišnji Kanađanin Leonard Thompson. Još prije 3000 godina ljudi su prepoznali dijabetes kao ozbiljnu bolest, ali njezin pravi uzrok nisu mogli otkriti. Tek 20. godina 20. stoljeća znanstvenici su počeli ozbiljno sumnjati da je uzrok dijabetesa poremećen rad gušterače, žlijezde smještene iznad jetre. U to vrijeme jedini način liječenja bila je dijeta, to jest smanjen unos ugljikohidrata, šećera i hrane bogate masnoćom i proteinima. Umjesto trenutačne smrti, takva je dijeta pacijentima produživala život za oko godinu dana. Prekretnica u medicini dogodila se u Torontu 1921. godine, kada su dvojica kanadskih liječnika, Frederick Banting i Charles Best, uspješno izolirali inzulin iz gušterače psa. Nakon prvih pokusa na životinjama, oni su uz pomoć znanstvenika McLeoda sa sveučilišta u Torontu započeli pripreme za liječenje ljudi. Nakon injekcije, mladi dijabetičar Leonard Thompson naglo se oporavio, pa su znanstvenici farmaceutskim kompanijama hitno poslali licencu za proizvodnju inzulina. Sintetički proizveden inzulin se za samo 2 godine pojavio u širokoj uporabi, spašavajući živote ljudi širom svijeta. Znanstvenici Banting i McLeod za svoje su znamenito otkrića odlikovani Nobelovom nagradom za medicinu.